za pacijente znači da će biti u suvremenim prostorima, suvremenim metodama, brzo obrađeni. To znači u jednom danu više neće morati ležati, nego će doći, biti napravljeni postupci, data terapija i idu poslije podne svoje kući. A s druge strane, za sigurnost i osoblja i pacijenata i glede infekcija, dakle kad se radi u neprimjerenim uvjetima, to nosi rizik infekcije i za pacijenta i za osoblje. Potpuno su promijenjeni uvjeti, tako da s ovim što je sada napravljeno kada je riječ o koronarografiji, o endoskopiji i jednodnevnoj kirurgiji, napravljeni su veliki pomaci. I ovo sada, recimo, to sad zvuči još fantazija, i sada tu je negdje profesor Starčević se krije, ako nije otišao, već radi koronarografije. Dakle, dođete sa teškim stenozama, prijetećim infarktom, a oni vam lijepo uđu žicom u srce, prošire krvne žile u srcu, stave stentove i vi sjednete u svoj auto i idete kući to poslije podne. Ili obratno, dođete operirati i popodne odete kući. To će se zapravo događati.